mi ne drži predmet matematika. Vidim ti se još nisi promijenila. Ljudi, znate li da imamo novog profesora? Da, manji razredi govore da je on totalni frik. Da, čuo sam da me nešto sa licem. Nadam se da sam u oči ispale. Ja se kladim da nema nos. Da, šta ti misliš, Šime? Šime? Šta? Rekoh, što misliš o novom profesoru? Kladim se da ima dva lica. Dolazi. Zdravo, djeco. Dobrodošli na sat matematike. Što je tako smiješno? Sheldon, prestani se smijat. Što je tako smiješno, ne razumijem. Ništa. Šime, dosta je bilo. Spavaš cijelo vrijeme od kad sam ušao unutra. Šime. Što tebi ne valja s facom? Izgledaš ko glavonja. Oči su ti jako razmaknute. Ni ne gledaju u istom smjeru. Šta je ovo? To je to. Van iz razreda. Ok. To je bilo scary. U redu, djeco, danas radimo korijen. Tko mi može riješiti problem broj 1? Na kraju ispadne 6. To je netočno, mlada damo. Mislila sam reći 5, ali vaše lice me totalno zbunilo. Što ne valja s mojim licem? Znate što, ovo je previše za mene, ne mogu ja ovo. Profesore? Što je, Rain? Je li vam se dogodila možda neka nesreća pa vam je zato lice takvo? Mislim, svi ćemo vas razumjeti ako je to bila nesreća. Ipak nije vas bilo dugo. Nije riječ o nesreći. Ovakav sam se rodio i sad je problem što je moje dijete koje je došlo prije 6 mjeseci na ovaj svijet istu takvu kondiciju ima ko ja. Tako da, to je problem. Žao mi je, znate što, nemam ja život za ovo, žao mi je. Ok, što ćemo sada? Svi idete na produžnu.